U Višegradu je obilježena 25. godišnjica zločina poznatih kao žive lomače, kada je velikosrpski agresor u kućama u Pionirskoj ulici 14. juna i na Bikavcu 27. juna zatočio i žive zapalio više od 140 bošnjačkih civila, žena, djece i staraca. O zločinima u Višegradu govori dr. Ermin Kuka, naučni saradnik u Institutu za istraživanje zločina protiv čovječnosti i međunarodnog prava Univerziteta u Sarajevu. Prema presudi Haškog tribunala u predmetu Mitar Vasiljević naglašeno da su tokom mjeseca juna i jula 1992. godine izvršeni najveći oblici zločina protiv čovječnosti na međunarodnog prava na području Višegrada i da je 62% od ukupnog broja nestalih i ubijenih na području Višegrada upravo nestao i ubijen dakle, u tom periodu, od čega su uglavnom, ako ne i svi, bili civili. Također, u ovom kontekstu važno je naglasiti kada je u pitanju je li Višegrad i zločin na području Višegrada ostane INA od strane vojske Republike Srpske i drugih vojnih formacija, važno je naglasiti činjenicu da je Višegrad posebno specifičan po masovnim i pojedinačnim oblicima zločina spaljivanja, prije svega jeli, bošnjačkog stanovništva, prije svega civila, žena, djece i starijih osoba. U tom kontekstu, prema dosadašnjim relevantnim istraživanjima do kojih se došlo teorijski i empirijski, ukupno je 8 dakle, slučajeva masovnog i pojedinačnog oblika zločina ili spaljivanja civila na području Višegrada i to u selima Prelovo, Zalazije, Kabernik, Zlatnik, zatim u Kosovu Polje, te spaljivanje civila u Pionirskoj ulici i spaljivanje civila na Bikavcu. Važno je naglasiti da je 14. juna 1992. godine desio se zločin spaljivanja civila u Pionirskoj ulici u kući Adema Omjeragića, gdje je ukupno zapaljeno više od 60 civila. Tu se radi o dakle, ženama, starcima, starijim osobama i djeci, od čega je najmlađa žrtva bila beba od 2 dana koja nije imala ni ime. Taj zločin, taj stravičan zločin preživjelo je samo 6 osoba. 27. juna 1992. godine desio se drugi masovni zločin spaljivanja civila na području Višegrada i to na mjestu Bikavcu u kući Mehe Aljića. Tom prilikom je u kući spaljeno 72 civila, a svega jedna žrtva je preživjela taj zločin, a radi se o Zehri Turjačani. Imajući te činjenice u vidu, sudije Haškog tribunala u presudama protiv Milana i Sredoja Lukića kao i Mitra Vasiljevića, pored ostalog su naglasili kako je spaljivanje civila na području Višegrada bio najgnusniji, najbrutalniji oblik postupanja jednog čovjeka prema drugom u toku cijelog čovječanstva. Važno je naglasiti da je za zločine na području Višegrada u periodu od 1992. do 1995. godine do sada presuđeno na što u Haškom tribunalu, što na domaćim sudovima preko 160 godina zatvora za izvršioce zločina. U tom kontekstu posebno značajno naglasiti doživotnu kaznu zatvora Milanu Lukiću za zločine na području Višegrada koji je presuđen u Haškom tribunalu. Zatim njegovom prvom rođaku Sredoju Lukiću koji je također u Haškom tribunalu osuđen na 27 godina zatvora, kao i nizu drugih jeli zločinaca. Također značajno je naglasiti da je Mitar Vasiljević koji je u Haškom tribunalu osuđen na kaznu zatvora nakon 2/3 izdržane kazne pusta na slobodu i u Višegradu je dočekan kao narodni heroj.